koji počnu ovoga od početka ovih priprema s nama, da on to odigraju i da pokušamo tu nekako situaciju izmiksati. Ali mislim da ćemo mi imati nakon Makedonije 2-3 treninga do Portugala i tu utakmicu smatram jako važnom i ključnom utakmicom za sve ono što dalje biti. Jak protivnik, kvalitetan protivnik, veliki test za nas i ta će nam utakmica dati neke smjernice što i kako dalje, što trebamo popraviti, na čemu moramo raditi. I mislim da će ono što će biti ključno biti tih 5 dana, 6 u Berlinu prije Španjolske. Da ćemo doći nakon Portugala sa nekakvom slikom što je bilo na te utakmici i imat ćemo 5 dana vremena za ispraviti, popraviti, korigirati. Neke velike eksperimente nećemo raditi, mislim za tim nema potrebe, zna se naš način, naš stil. Ono što mi radimo, sada mi nešto puno mijenjamo, niti imam potrebu, niti imam želju. 6 godina radimo slično, isto, 6 godina pravimo velike rezultate, prema tome nemam potrebe da nešto novo izmišljamo. Ono što bi trebalo biti nešto novo ili neka takva smjer, to će biti onda za jesen i za Ligu nacija, priprema svjetskog prvenstva u Americi, tad nešto novoga. Ovo slijedi što je, ja sam i rekao da ja vjerujem igračima koji su prošli cijele kvalifikacije s nama, koji su bili, složili smo ekipu, tim, i oni će imati svoju, imaju privilegiju da budu na Euru. I mislim da će to biti jedna prava priča, test pogotovo protiv Portugala jako, jako dobar, kao što je bio protiv Brazila u Liverpoolu, kao što je bio protiv Senegala u Osijeku, gdje su nam neke stvari se ukazale, pokazale, kondirali smo ih i bilo je dobro. Tako da, evo, zaista očekujem da ćemo biti mi, ali u biti tek nakon Portugala ćemo baš nešto kvalitetnije napraviti 5 dana. I ako se možemo dotaknuti i ovih aktivnosti, dakle i od ovog prijema predsjednika ići ćete u Vatikan, što je vam je bila velika želja, imat ćete ispraćaj pred navijačima na Rujevici, pa otvoreni trening po dolasku u Njemačku gdje će sigurno biti puno navijača. Koliko te aktivnosti znače u cijeloj priči kad se već ne može trenirati duži period, da se ipak nekom energijom sa strane reprezentacija napuni za veliko natjecanje? Pa to su stvari koje sve trebamo odraditi, koje su u programu, u planu, kad smo slagali cijele program za pripreme za kamp. Jako će nam puno znači ta prijem i ta podrška i kod predsjednika i kod Svetog Oca i kasnije kad dođemo u Berlinovi navijači. Mi smo svjesni svega toga što nam sad slijedi, ali moramo čuvati mir, moramo čuvati koncentraciju, ne troši se puno stvari koje su oko nas. Mislim da ćemo odraditi ovo što sve god treba u nekakvom razumnom roku, u nekim terminima koji nama najmanje nešto smetaju i onda naša je naravno koncentracija i moja na svjetsko, na evropsko prvenstvo, na ovo što nas čeka i ono je što je fokus, ove druge stvari oko nas popratne mogu nam samo davati novu energiju, novu snagu, ali mi smo ćemo biti maksimalno fokusirani na trening i na pripremu za prvu utakmicu Španjolaca. Stalno govorimo o tome, stalno govorimo o tim velikim očekivanjima, ona jesu zaista i opravdana su s obzirom na ovo što smo napravili svih ovih godina. Znam da će biti to jako, jako popraćeno sa svih strana i da to isto može nam dati energiju, novu snagu kad mi dođemo pa vidimo koliko će biti naših navijača. Ja sam uvjeren da će u Berlinu biti preko 100.000 Hrvata po gradu, na utakmici minimum 50.000 jer ćemo se mi za karte snaći. I to je ono što će nam dati energiju veliku. Jer sjetite se Rotterdama gdje je bilo 35.000 Hrvata, koja je to bila lijepa atmosfera, lijepi doživljaj i evo, to će nam dati novu snagu, novu energiju da mi napravimo ono što želimo. Evo kad si spomenuo da me taj otvoreni trening